Fridiću crkvenom u općini Krašić, rodnome mjestu blagopokojnog kardinala zagrebačkog nadbiskupa i sluge Božjeg Franje Kuharića, obavljaju se posljednji radovi i pripreme za podizanje i blagoslov spomenika ovome velikanu Hrvatske katoličke crkve. Autor kipa je zagrebački akademski kipar Tomislav Kršnjavi. Radove nadziru predstavnici investitora zagrebačke nadbiskupije i općine Krašić i autor spomenika, koji se podiže na prostoru ispred župne crkve Svetog Sixta Pape, a bit će otkriven i blagoslovit će ga zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić u srijedu 2. listopada. Došli su, osim izvođača koji su tu već nekoliko dana i rade evo, punim kapacitetima, možemo to reći na uređenju Trga kardinala Franje Kuharića, predstavnik zagrebačke nadbiskupije, došao je kipar koji je izradio spomenik kardinalu Franji Kuhariću. Usput bi htio kazati da je evo, spomenik u Ljevaonici se radi i u završnoj fazi su radovi, tako da će biti i on završen na vrijeme. I još imamo tu izvođače za jedan drugi dio poslova vezano uz župu, a to je uređenje ove ograde sa sjeverne i sa istočne strane u crkvu. U općini Krašice zdušno i s najvećim pijetetom zalažu kako bi se sve vezano uz spomenik kardinalu Kuhariću obavilo što bolje, kvalitetnije, na vrijeme i bilo pripremljeno za blagoslov. Nakon ovog svega svečanog dijela 2. listopada, kada će ovdje u 10.30 biti blagoslovljen novi spomenik kardinalu Franji Kuhariću, da nastavimo i dalje, jer ovdje ima još dosta posla, ideja, projekat postoji za drugu fazu pa i za treću fazu i ja vjerujem evo, da ćemo imati nadalje podršku svih onih koji nam mogu pomoći, jer mala općina Krašić ne može ovakve velike, iznimno velike i značajne projekte, kao što sam rekao, za puno šire od našeg teritorija, za razinu cijele Zagrebačke županije koja nas je stavila i prepoznala kao buduće središte, jedno pravo vjerskog turizma, nacionalno središte, svetište. Ja vjerujem da će biti svetište našeg svetog Alojzija Stepinca u Krašiću i ovo je jedan dio tog mozaika, te priče koji ide dalje i ja samo evo pozivam sve da maksimalno se uključe, koji mogu pripomoći, da doprinesu i pripomognu da ovo bude uistinu na ponos svima nama i našoj općini, našoj županiji i našoj katoličkoj crkvi. Još prije nekoliko godina općina Krašić inicirala je podizanje spomenika kako bi se obilježila i 100. obljetnica rođenja sluge Božjeg kardinala Franje Kuharića. Početak cijelog projekta je, evo, seže 3 godine unatrag kada smo u nekakvim razgovorima, sastancima zamislili da bismo za 2 godine i po kasnije, znači za 100. rođendan kardinala Kuharića ovdje u Pribiću postavili barem jednu bistu s njegovim likom neposredno uz samu crkvu Svetog Sixta Pape. Nakon toga, nakon te ideje, prošlo određeno vrijeme kada smo opet razgovarali, sjeli i evo, našim razmišljanjima je bilo da bi bilo to lijepo kako imamo evo već u Krašiću kardinala Stepinca, kako je tamo spomenik u prirodnoj veličini. Zauzeli smo se i inicijativa je bila, evo, ja sam svesrdno to podržao i stao iza toga, da bi bilo lijepo da i u Pribiću bude kardinal Franjo Kuharić, isto u prirodnoj veličini spomenik, tako da je to onaj početak, oni počeci koji su uzeli evo, dosta i vremena, ajmo reći, dok smo se usuglasili, svi stali iza toga da ipak se može i da ćemo zajedno svi upreti da bude spomenik u prirodnoj veličini. Nakon toga su došli drugi korac, a to je izrada idejnog projekta, tad se uključilo Ministarstvo kulture, konzervatorski odjel, tu su radovi iz godine u godinu na ovoj crkvi koja je iznimno vrijedna, važna iz vremena davnih, jako stara, najstarija na području općine Krašić, tako da evo, oni su imali puno svojih ideja. Prije ovih završnih radova bilo je dosta rasprave o tome gdje postaviti spomenik ispred župne crkve, a financijska potpora došla je i od Zagrebačke županije. Ja se moram zahvaliti tu prije svega Zagrebačkoj nadbiskupiji koja je uistinu sve ovo prepoznala i stajala uz nas, kiparu, akademskom kiparu Tomislavu Kršnjavi koji je isto od same ideje do izrade spomenika se uključio maksimalno i gotovo sve poklonio, odrekao se i honorara najvećeg dijela da bi to napravili evo kako treba, jer mu je stalo bilo jako do toga i za tu lokaciju i sve ono što govorim, uistinu su tu i jedni i drugi uz općinu stali. Spomenik će biti izliven u bronci i završen do kraja ovog tjedna. Na slici je gipsani odljevak, kada bi za vikend trebao biti i postavljen.